Dakle, nakon što sam u Hrvatskom saboru imenovan potpredsjednikom vlade i ministrom prostornog uređenja, graditeljstva i državne imovine, ovo je moj prvi dolazak ovdje na Banovinu, u Sisačko-moslavačku županiju, kako bi se na sastanku stožera za obnovu Banovine, a i u kontaktu, neposrednom kontaktu sa gospodinom županom, gradonačelnicima i načelnicima svih jedinica lokalne samouprave, detaljnije upoznao sa stanjem obnove. U tom smislu smo održali pod predsjedanjem predsjednika Medveda sjednicu stožera u kojem su nas i nadležni čelnici jedinica lokalne samouprave, a i gospodin župan, predstavnici državnih tijela, prije svega državni dužnosnici, upoznali sa aktivnostima između dva stožera u dijelu koji se odnosi na njihov djelokrug rada. Kako je to moj prvi, praktično moja prva nazočnost na stožeru, upoznao sam svih sa planom aktivnosti mog ministarstva na ubrzanju obnove. Prije svega, naznačio sam koji su to prioriteti našeg ministarstva, a koji su jasno usmjereni na ubrzanje cjelokupnog procesa obnove. I ono što sam rekao nam u Hrvatskom saboru i na sjednici vlade, naznačio sam tri prioriteta ministarstva. Prvi je, kao što znate, Republika Hrvatska je iz sredstava Fonda solidarnosti dobila i osigurano je za proces obnove iznos od 1,3 milijuna eura. Od toga 683 milijuna eura za područje Zagrebačkog potresa i 319 milijuna eura za područje Petrinjskog potresa. Ta sredstva namijenjena su za obnovu javne infrastrukture, komunalne prometne infrastrukture i za obnovu javnih zgrada. I ta smo sredstva kao država i svi korisnici, krajnji korisnici tih sredstava dužni utrošiti, realizirati do 30. lipnja. Moja je obveza i kolega ministara i ostalih čelnika tijela koji su zaduženi za provedbu projekata Fonda solidarnosti da cjelokupni taj proces ubrzamo i da sredstva utrošimo. Stoga sam i danas iskoristio prigodu da pozovem sve svoje kolege i suradnike da ćemo idućih dana projekt po projekt, ugovor po ugovor, počešljati i utvrditi dinamiku te istu ubrzati kako bi moja sredstva realizirali. Drugi prioritet, koji je vjerojatno i prvi, ali s obzirom na rokove realizacije koje smo si postavili, je zbrinjavanje svih naših sugrađana koji se nalaze u mobilnim stambenim jedinicama, koje je bilo nazvano u kontejneru. I plan je da i danas ćemo poslati poruku ovdje iz Petrinje, da do iduće zime, do 1. studenoga, za sve njih, osiguramo prikladan smještaj. Taj prikladan smještaj smo razvrstali u 7 vidova stambenog zbrinjavanja. I obvezat ćemo se i mi kao ministarstvo, a i županija i gradovi i općine, da u idućih 10-15 dana napravimo plan stambenog zbrinjavanja.